Ova afera ima tri razine odgovornosti minimalno. Prva je politička, druga je financijska i treća je zakonodavna, odnosno kaznena. Politička je prije svega vlada Andreja Plenkovića i on sam, koji je postavio prije svega Franu Barbarića kao predsjednika uprave HEP-a, jer ako nije, evo, pitajte ministra Filipovića kao glavnog skupštinara HEP-a da li može zamijeniti predsjednika uprave HEP-a. On ima ovlasti prema Zakonu o trgovačkim društvima, ali s obzirom da je to osoba koja je postavljena po hvarskoj liniji gdje dolazi premijer Plenković, koji je i vrh tog hvarskog kartela, predsjednik uprave HEP-a se neće zamijeniti. S druge strane, ima i političku odgovornost jer je godinu i pol dana glavna regulatorna agencija HERA obezglavljena. To je agencija koja je trebala nadzirati sve te dijelove sistema, gdje su postavljeni ljudi koji su na lajni predsjednika uprave HEP-a preko primjerice gospođe Kinderman Lončarević, čiji je muž direktor pravnih poslova u HEP-u na lajni od predsjednika uprave HEP-a. Dakle, politička odgovornost je sigurno ta da će ljudi, dakle, su već platili skuplju struju i skuplji plin, samo toga nisu svjesni, jer je ubrizgane su velike količine novca u sam HEP. HEP se zadužio po Euriboru koji je sada narastao na 5%, ako gledamo sa trendove Europske centralne banke, on će narasti na 6%. Na kredit koji je on digao na milijardu eura da bi isplatio te sve stvari, dakle, mi ćemo platiti 60 miliona eura kamata. Amortizacija unutar HEP-a vam je 3 milijarde kuna, što znači da vam minimalno investicije moraju biti godišnje 3 milijarde kuna da biste vi nahranili, pod navodnicima, zvijer, jer vi turbine morate mijenjati, morate mijenjati postrojenja, da nemate gubitke na strujama, na plinu. Mi nismo uložili niti jedno postrojenje tijekom boravka Frane Barbarića u HEP-u, znači nemamo niti jednu veliku solarnu elektranu, hidroelektrana je zadnja izgrađena u Lešću, vjetroelektranu nismo niti jednu izgradili, odnosno kupili smo Korlat. Znači, od investicijskih aktivnosti vi nemate ništa i to se sve namjerno radi kako bi se uvozile velike količine električne energije po basnoslovnim cijenama ili na ovakav način, dakle, manipuliralo sa plinom. Dakle, to je politička odgovornost. Što se tiče zakonodavne odgovornosti, prije svega tu je nadležan Zakon o trgovačkim društvima, gdje, primjerice, može se postaviti pitanje zbog čega je predsjednik uprave HEP-a mogao izgraditi bespravno i ilegalno svoju vilu s bazenom na Hvaru i da mi nemamo nikakvih reperkusija na temelju toga. Na temelju čega to izgradio, jer su to možda apanaže za plin ili za kabliranja koji idu do Srhovog Dolca. I financijska odgovornost jest da se vidi, dakle, koliki je to novac. Mi smo procijenili da je ovo 1/4 novca koja je trebala biti ukradena, možete to slobodno tako nazvati, iz sustava, na koji to način iskompenzirati, a da to ne plaćaju naši građani koji su to već platili i kroz ubrizgavanje novca u HEP, i kroz inflaciju i na kraju poduzetnici koji su platili pa i do 10 puta veće razine računa, dakle, i električne energije i plina. Prema tome, s jedne strane, kad tako gledate postupanje prema državnoj imovini, dakle, zakonodavna, kao što sam rekao, financijska, da se to spriječi i da se vrati taj novac, i politička, dakle, netko za ovakve situacije mora odgovarati. Dakle, tu je sad neupitno da premijer Plenković tu ima direktnu odgovornost, jer tu nisu razine odlučivanja kao u INI, nego je tu se sve odluke donose u HEP-u kao takve u jednoj osobi, a to je Frane Barbarić koji je postavljen, štićen od strane premijera Plenkovića i nitko ne razumije zbog čega ga on drži i zbog čega ga ne može smijeniti. Samo ću vas podsjetiti da je primjerice predsjednik vlade Plenković tražio zamjenu uprave INE kada je došlo do one afere. Kad se dogodilo ovo u HEP-u, ne vidimo nikakvu reakciju.